Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas želim razgovarati o jednoj problematici iz prakse, a to je kako oprostiti, odnosno što ako ne uspijevamo oprostiti. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite. Pretplatite se na kanal, oslušajte reklame do kraja. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, znači možete raditi sa mnom individualno, a možete kroz edukacijske programe. Uskoro imamo program kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe, tako da prilika je možda, ako imate problem s ovim, sada je možda prilika da riješite, znači, te probleme i postanete bolja verzija sebe. I kada već spominjemo, znači, bolje verzije sebe, ono što se javi kao praktični problem, jel? Uvijek je problem oprosta, da se mi razumijemo. Znači, mi tu, ako pratite ovaj sadržaj i ako vam ovaj sadržaj rezonira, znači da imate problem bilo sa toksičnom familijom, toksičnim partnerima, narcisoidnim ljudima, i to su u pravilu uvijek teške situacije i nerijetko i mučne situacije koje zapravo nas navedu na puno, čak i nekog, neke samoanalize, nekog otkrivanja sebe, nekog, Amerikanci tu imaju jako dobar izraz soul searching, znači traganje po duši. U konačnici to budu divni procesi, jer stvarno nas na neki način obnove i uzdignu, jel? Međutim, znaju biti jako, jako, u pravilu zapravo su jako, jako bolni. Ako potencijalno, ako ratujete s tim ili vam treba vodič i smjernica na tom putu, možete mi se obratiti s povjerenjem, obzirom da radim, znači, i individualno s klijentima, tako da slobodno mi se javite na mail. Ono što, znači, je u pravilu problematika, uvijek je problematika oprosta. Znači, što znači oprostiti? Mi smo razgovarali o oprostu, međutim, u praktičnom smislu, znači, tu smo isto spominjali, znači, postoji onaj divan, znači, izraz u kršćanstvu, znači, kod sakramenta svete ispovijedi, i onda svećenik kaže: ego te obzolvo, znači, ja te odriješujem. Znači, oprostiti znači odriješiti, otpustiti. Znači, mi kad odriješimo, mi smo to nešto otpustili. Ovo je jako bitno, znači, neovisno, znači, o religiji, denominaciji i vjeri i uvjerenjima. Znači, ovo je bitno u onom smislu šta znači oprostiti. Jel? U toksičnim familijama, u odnosima sa narcisima, u općenito u bilo kakvom vidu doticaja sa zlom, u pravilu osoba doživi, znači, sad nastavim pričati vrlo, vrlo općenito, znači, manifestacije, individualni primjeri su zapravo razni, ali ovo je nekako zajednički nazivnik. Znači, u pravilu se događaju situacije u kojima osoba doživi neki vid nepravde ili konstantno doživljava neki vid nepravde. Znači, bilo kroz činjenje, bilo kroz propuste i slično, da ne širim u tom smjeru. Kada osoba osvijesti, znači, koliku nepravdu čini, samo je prirodno biti ljut, samo je prirodno zamjeriti, sasvim je prirodno upravo to, biti ljut zbog nanesene nepravde, jer šta znači nepravda? To znači neko činjenje koje dobivamo, a koje nismo zaslužili ničim. Jedina adekvatna tu reakcija je biti ljut. Ali nećemo sada pričati o ljutnji. Međutim, kada prođe, znači, ta ljutnja, kada
kada se sve to, ono kolokvijalno rečeno, nekako slegne, jel, i idemo dalje, čovjek mora ići dalje u životu. Znate kako ono kažu stari ljudi, kamo će čovjek nego naprijed. Zapravo javi se ona potreba, čak ne potreba, javi se ona nužnost oprostiti. Jer mi ako ne oprostimo, mi ne možemo ići dalje. Znači, odsustvo oprosta nas zadržava, znači, u tim okovima nepravde, odnosno uspomene na nepravdu, odnosno ogorčenja zbog nepravde koju smo doživljali, a koju nismo zaslužili. Pazite, naravno da nismo zaslužili, da smo zaslužili ne bi bila nepravda, jel? I što tu učiniti? Ono što bitno pomaže, znači ono što je zapravo i po meni što je nužno za uopće započeti ovaj proces, proces oprosta ne ide iz ega. Znači mi da bismo bili sposobni u potpunosti oprostiti, mi to činimo izvan okvira vlastitog ega. Znači mi tu stvarno valja ne zaboraviti tko smo. Znači, ja kad kažem izvan ega, to ne znači da mi ne znamo tko smo, nego to znači da mi ne promatramo iz sebe, nego promatramo, znači, ili sa strane, znači, ili izvana, ili iz pozicije osobe koja nam je učinila nepravdu. Na šta tu mislim? Gledati iz pozicije osobe koja nam je učinila nepravdu, znači naći načina razumjeti tu osobu. I u pravilu, znači, ljudi koji su sa narcisima, koji su u toksičnim familijama i slično, u pravilu mi tu govorimo o empatičnim ljudima. Ljudi sa razvijenom empatijom imaju jako moćnu tu sposobnost suživjeti se sa drugima i razumjeti poziciju drugih, vidjeti, jel, očima drugih ljudi. Mi kada razumijemo, postoji ono staro pravilo, što možemo razumjeti, možemo i oprostiti. Držim da ono nije u potpunosti najpreciznije, nije primjenjivo na sve situacije, doći ćemo i do toga. Međutim, na veliki udio situacije ono je primjenjivo. Znači, mi možemo razumjeti, znači ako idemo na neki bazični primjer, mi možemo razumjeti da neko je izgubio takt i možda neugodno reagirao na nas, možda se malo izvikao. Ako je ta osoba, ne znam, neispavana, gladna, frustrirana nečim, možemo razumjeti da je toj osobi, znate, ono, kratak fitilj, jel, što se kaže. I onda nam je lakše i oprostiti, jer znamo da jel i mi kad smo gladni, kad smo iritirani, kada smo neispavani, zapravo nismo najbolja verzija sebe, jel, i lako nas je izbaciti iz takta. Znači, ovo je, znači, primjenjivo na jako puno situacija. Što bolje mi razumijemo drugu osobu, što bolje razumijemo poziciju te osobe, što bolje razumijemo motive te osobe, što u konačnici bolje razumijemo razloge zašto osoba razmišlja na određeni način, mi ćemo bolje i oprostiti toj osobi ako nam je, znači, ta osoba nanijela nepravdu. Zašto je to bitno? Zato što mi kada oprostimo, mi smo, znate, ono, zatvorili to poglavlje, mi idemo dalje. Zato je bitno to značenje riječi absolvere, znači odriješiti, znači otpustiti. I kada smo zatvorili to poglavlje, mi jednostavno idemo dalje i to je ono što je predivno. Zato valja, jel, prakticirati empatiju i zato valja svjesno ići razumjeti druge ljude. A to je najlakše kada to činimo izvan ega. Znači, to je jedan aspekt ovoga. Drugi aspekt ovoga je ona mnogo teža situacija, a to je kada mi unatoč svim ovim postupcima, znači unatoč tome što mi gledamo situaciju izvan ega, unatoč tome što mi nastojimo razumjeti osobu,
unatoč tome što mi usvajamo, znači sve aspekte i sve pozicije te osobe, mi zapravo ne nalazimo način oprostiti. Znači, to vam je možda ona situacija, ne znam, kada je recimo roditelj u klaster bio jednostavno uopće ne brine za svoju djecu. Znači, ono uopće ne pita, ono kao da ne postoje. Koji stav dijete može zauzeti, znači, u ovoj situaciji? Znači, šta je tu problematika? Kako oprostiti ono što je zapravo neoprostivo? Znači, kako uopće razumijeti, znači, ovu poziciju? Kako objasniti, kako uopće promatrati ovu poziciju? Znači, mi tu govorimo o istinskim, naoko nerješivim pozicijama. Jer stvarno, kako razumjeti roditelja koji ignorira činjenicu da ima djecu? Znači, ne da brine o njima, nego uopće se ponaša kao da ta bića ne postoje. Tu se otvara ono pitanje, je li uopće moguće razumjeti ovo? Što dalje otežava onaj proces oprosta. Jer šta tu valja ne gubiti iz vida? Mi ne opraštamo zbog ljudi koji nam čine nepravdu ili nam nanose zlo. Mi opraštamo zbog sebe. Jer oprost odrješuje nas. Znači, mi kad imamo situaciju da ne vidimo, znači empirijski mi ne vidimo na koji način oprostiti. Razmišljati dalje u tom smjeru, znači kada iscrpimo sve mogućnosti i vidimo da to možda nadilazi neke naše sposobnosti, znači naše sposobnosti i empatije, sposobnost, znači zapravo okvire naše milosti, to zapravo znači da možda trebamo promijeniti smjer, promijeniti perspektivu. I onda ako ne uspijevamo oprostiti, jer problem je ako mi ne uspijevamo oprostiti, mi ostajemo zatočeni u tom problemu. I to je problem. Ali ako ne uspijevamo oprostiti, ono što mi možemo učiniti, mi možemo oprostiti sebi što ne nalazimo milost oprostiti ono što je neoprostivo. Jer to nas možda neće odriješiti. To nas možda neće otpustiti iz te situacije. Ali će nam ju značajno olakšati. I možda samo možda nas otvoriti, znači milosti, a koja će nam pokazati ono što možda nismo vidjeli i što će nam pomoći da zapravo i oprostimo i otpustimo. Evo, ja vam želim da nađete, znači, i ljubav i milost. I da oprostite sve što se može oprostiti i da nađete načina nositi se i riješiti čak i ono što je možda neoprostivo i nerješivo. Samo ljubav, tu ljubav pomaže. Tako da otvorite se za ljubav i vidite. Ljubav i nek vas uvijek ljubav vodi. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što me pratite, iskomentirajte, dopunite, pitajte. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Ako ste zainteresirani za edukacije, također čitajte, znači, opise i obavijesti. Ako vam ovaj sadržaj rezonira, možete me jednokratno podržati. Znači, imate super zahvalu. Mali gumb dolje desno. Puno hvala svima i hvala vam svima na vama. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!